Mi smo puno slušali, pogotovo slušamo dosta na nedjeljnim, mislim, slavljima. Slušamo redovito iz poslanica svetoga Pavla apostola. No, možda se nismo upitali kako je to Pavao uspio otići na toliko putovanja, obići Sredozemlje pa i šire, onaj cijeli poznati svijet. Što ga je to tjeralo, nukalo da navijesti Krista? On, bivši progonitelj kršćana, i to gorljivi progonitelj kršćana. Evo, Božja riječ u prvom čitanju donosi nam upravo jednu sliku, jedan trenutak kada se Pavao oprašta od crkve u Efesu. Tamo više neće dolaziti. On to zna i oni to znaju. I Pavao se stoga, kao što to Isus čini u svojoj velikosvećeničkoj molitvi, oprašta duhovnom oporukom. I što on predskazuje u toj svojoj oporici crkvi u Efesu? Nagovješta dolazak okrutnih vukova koji neće štedjeti stada. Nagovješta i one koji će iskrivljavati nauk Kristov kako bi odvukli učenike za sobom. Kao da Pavao govori i o našem vremenu. Ne treba trošiti riječi, dovoljno je upaliti TV prijemnike, dovoljno je pročitati dnevni tisak, vidjeti količinu mržnje koja svakodnevno biva adresirana na adresu onih koji se zovu Kristovi učenici, kršćani. Ne postoji niti jedna druga zajednica u svijetu koja trpi takve udarce kao što je to crkva, pogotovo katolička crkva. No Pavao pokazuje i njima i nama na sigurnu zaštitu ili utočište, to jest ono utočište Kristovih učenika koje treba ostati uvijek trajno, a to je Bog i njegova riječ. Jer Bog preko svoje riječi kadar je izgraditi kršćane u zrele kršćane, ostvarene kršćane, dati im baštinu, posvetiti ih. No čuli smo dalje da Pavao govori o sebi, pa kaže: nisam jeo kruh bez poslice. Znademo da je Pavao navještao Božju riječ i kad je dolazio u Rim, zna se točno mjesto gdje je stanovao, iznajmio je jedno skladište žita i tu je živio i propovjedao. Znademo da je Pavao izrađivao šatore, bio je šatoraš. Znademo da ni za čim nije hlepio, ni za srebrom, ni za zlatom, niti za ruhom. Znademo da se je Pavao u svemu pokazao kao zauzimatelj i zaštitnik nemoćnih, imajući na pameti Kristove riječi da je blaženije davati nego primati. Braćo i sestre, koliko poruka za nas u ovom čitanju koje nam može proći ovako pored ušiju. Djela apostolska, dobro, to su nešto apostoli pisali. Koliko je duboka ova poruka, ono što je Pavao navijestio zajednici. Koliko možemo uzeti od Pavla, prije svega biti vjerni Kristovoj riječi, ne dopustiti zanijeti se različitim naucima, raditi i u znoju lica jesti svoj kruh. Ne biti zaneseni ni srebrom, ni zlatom, ničim što može postati surogat Bogu, a znamo da je toliko surogata pred nama svakodnevno. Kaže jedan od najprevođenijih trenutno, najpopularnijih duhovnih autora, Wilfrid Stinisen, bosonogi karmeličanin, da se Bog želi zrcaliti u svakom srcu. Kako bi naše srce postalo Božje zrcalo, potrebno je otkloniti sve surogate kojima pokušavamo ispuniti svoju dušu. I doista,
braćo i sestre, ne znam imate li to iskustvo, ja imam, kada mi pokušavamo doživjeti zadovoljstvo, biti ispunjeni, a da to nije ono na što nas Bog poziva, kada pokušavamo preko stvari, preko do osoba, preko navezanosti postići onu unutarnju sreću, uvijek ćemo gubiti. Jer Bog je stvorio ljudsko srce, On ga najbolje poznaje i On nam pokazuje najsigurniji put kako će to srce biti ispunjeno. Zato Isus u svojoj velikosvećeničkoj molitvi nas podsjeća da je njegovo ime naše utočište, da kako da tamo Isus spominje i sina propasti Judu, opasnost je biti Juda. No kad Isus kaže da je Juda propao da se ispuni pismo, on ne želi reći da je Juda bio predodređen za propast, nego da je u pismu predskazan ili nagoviješten. Na ovom tragu važno je imati jednu jasnoću kod razlikovanja između Božjega apsolutnog znanja i čovjekove slobodne volje. Bog zna da će netko učiniti nešto ili da će mu se točno tog dana dogoditi nešto. Ali to Božje znanje ne uvjetuje čovjeka da se u svojoj slobodi odluči za ono što sam želi. Vrlo plastično govoreći, Bog zna da netko vozi automobil 200 km na sat. Bog zna da će za koji čas sletiti s ceste. Ali to Božje znanje nije uvjetovalo toga koji je vozio 200 na sat da on vozi toliko koliko hoće. On je vozio jer je to odlučio sam u svojoj slobodi. Tu često znademo i znaju vjernici, pa i ne samo vjernici, nego ljudi inače, reći sve je predodređeno, sve je sudbina, postoji sudbina i dogodit će se ono što ti je sudbina. Iz kršćanske perspektive ne postoji sudbina. Ne postoji nešto zadano što isključuje moju slobodu. Bog zna, ali to što zna ne oslobađa mene da ja budem subjekt, da budem aktivni sudionik svog života i svojih odluka. Isus ide k ocu kako bi njegovi, kako reče, imali puninu radosti u sebi. A doista radost je jedna unutarnja stvarnost. Njezin stan je ljudsko srce. Ljudi je često traže izvan sebe, u prirodi, u različitim tehnikama disanja, u stvarima, u navezanostima na osobe, na prolaznu, na ugled, na dominaciju i moć. Događa nam se ono što se događa nekomu ko kupi neki električni uređaj, recimo, jer nije dobro proučio uputstvo za njegovu uporabu, ne može se ni ispravno služiti njime, niti koristiti blagodati koje on pruža. Jednako se događa onomu tko želi postići sreću, a zaobilazi Božju uputu za radost i mir. Ta uputa zove se riječ Božja, odnosno evanđelje. Evanđelje je program našega života. Evanđelje je uputa koja nam pokazuje i usmjerava nas kako se ostvariti kao ljudi i kao vjernici. Evanđelje je uputa za hod kroz život i ispunjeno srce. A radost je, podsjetimo se, plod Duha Svetoga. Radost nije nešto jeftino, neki osjećaj koji dolazi i prolazi. Radost ispunja čovjeka, naravno, nekad jesmo više radosti, nekad manje, ali radost je ono što nam daje snagu kada dođu poteškoće. Ono što nas podsjeća da je Bog naš suputnik i supatnik. Radost je znak Božjeg djelovanja i Božje nazočnosti u ljudskom srcu i radost se ne može kupiti niti prodati. Onaj ko se trudi biti vjeran riječi Božjoj, takav će se sigurno naći na meti onih kojima smeta jedna istina. I na to Isus upozorava svoje učenike. Takvi kojima smeta istina željeli bi da je više istina.
čak da oni sami mogu odrediti što je istinito i dobro, a što nije. Pa danas govorimo o pluralizmu istina. Postoji više istina. Samo trebate osnovati udrugu i reći mi smo za ovu istinu. Takvim ljudima Bog nije potreban. Tako barem misle, jer su postali mali bogovi, samodostatni, oholi, slijepo uvjereni u sebe i u svoje zablude. Zato Isus, gledajući srce ondašnjeg čovjeka i vidjevši nadolazeća vremena, upozorava svoje učenike da će ih svijet zamrziti, jer nisu od svijeta, jer ne misle po svjetsku, ne ponašaju se, niti žive po logici zabludjenog svijeta, kojemu je Bog postao trbuh i puni džep. U svijetu je također prisutna, i to se vidi najbolje i u tome, malo prije rečeno, borba između zloga i Božih, odnosno Boga. Zato Isus moli za svoje učenike da ih Otac očuva od Sotone i posveti ih u istini. Sotona nije imaginaran pojam, Sotona je pali anđeo koji želi čovjeka odvratiti od Boga. Mi bismo mogli i definirati kršćanina kao čovjeka posvećena u istini. Jedna jako lijepa definicija. Ali pitamo se na ovom tragu, može li se biti Kristovim učenikom, učenicom, a da u isto vrijeme ne budemo angažirani aktivno u svijetu za dobro i izgradnju boljega i pravednijega društva? Naravno da se ne može i naravno da ne drži vodu ona toliko ponavljana mantra iz nekih prošlih vremena, da nam se je zatvoriti u sakristiju i svesti vjeru na, kako to neki vole reći, privatnu stvar. Vjera je privatna stvar, reče dvaput birani hrvatski predsjednik, nažalost. Zagovornici te teze su zapravo oni koji u ime tolerancije tako često napadaju i progone sve koji ne misle kao oni. Zamislite koliko su ti ljudi tolerantni. Progone sve one koji ne misle kao oni. Koja širina, koja tolerancija. A more je takvih udruga danas u našem društvu koje tobože podižu svijest o nečemu ili nekomu. Braćo i sestre, ovo je svijet u kojem mi živimo i zapravo vidimo koliko ova Božja riječ, kad je analiziramo, nalazi svoju primjenu u svijetu u kojemu živimo. Zato danas, evo nalazeći se danas u Šibeniku, ne mogu a ne zahvaliti Bogu na angažiranim vjernicima katolicima. Vi ih imate ovdje, neću spominjati sad imena, znate na koga mislim, i hvala Bogu na takvim osobama koje se angažiraju, koje izlaze pred parlament i onim zastijepljenima položajem i korišću otvoreno u lice govore istinu. Eto, to su danas moderni apostoli, to su ljudi koji smo mi potrebni kako bi naše društvo išlo naprijed, kako bi ozdravljalo, kako bismo bili autentični Kristovi učenici, a ne nekakvi obični šarlatani. Evo, dao nam Gospodin i po zagovoru svetoga Ante da se ne bojimo istupiti za istinu, boriti se za istinu i biti svjedoci istine. To je bio i sveti Bonifacija, to je bio sveti Ante. Ali naravno i biti spremni i na mučeništvo, da nas drugi proglase ovakvima ili onakvima, da nas proglase nazadnima, konzervativnima, onima koji su iz nekih prošlih stoljeća. Dao nam Gospodin po zagovoru svetoga Antuna da nam nikad ne ponestane hrabrosti i odlučnosti svjedočiti za istinu i biti ljudi istine. Amen.